A za 10-tak dana u četvrtfinalu u srcu dalmatinskog krša očekuju igrače Dinama. Na unešićkom borovištu do sad neviđen spektakl. Zatresavši mrežu karlovačkog vratara Skočibušića, Antonio Bumbak odveo je Zagoru u četvrtfinale Hrvatskog kupa. 4000 navijača bilo je u transu. Zagora se još ne prestaje tresti od nogometne groznice. Novine se razglabe, ljudi čitaju, oči su im pune suza, ježe se. Uspjeh nogometaša iz srca Dalmatinske Zagore odjeknuo je poput bombe hrvatskom nogometnom svakodnevicom. Priča se da Unešić sanja svoj nogometni san. U klubu kažu nije to slučajno. Potkrijepit će to i činjenicom da su jedni od rijetkih kojima protivnik nije zatresao mrežu čak 14 utakmica zaredom. Naši ljudi tu iz uprave koji vode taj klub i tu statistiku izvadili da je to u svijetu jedinstven slučaj da neka ekipa nije primila toliko dugo zgoditak na svom terenu. Na navijačkoj sceni bučnoj Torcidi Bad Blue Boysima pridružile su se i pašajice. Zdušno navijaju i hrabre svoje momke na svakoj utakmici. Cijela Zagora stala je uza svoj klub. Pa imamo negdje oko 200 članova, ali svi gledatelji koji dođu na naše utakmice, a prosječno imamo u našoj ligi 400 do 500 gledatelja, svi se oni smatraju pašajicama. Poznato je da se vrsni nogometaši i pripadnice ljepšeg spola vole. Sada to znaju i unešićki nogometaši. Dobro, vjerovatno ima sve više i cura, dobro, zato su zaslužni ovi momci, divni, zgodni momci kao što vidite. Samouvjereni unešićki trećeligaš uz potporu pašajica traži mjesto u polufinalu kupa. Odmjerit će snage s prvoligašem Dinamom. Poručuju, plavima na borovištu neće biti lako. Samo da opet ne bude neke crijevne viroze.